Pozdrav! U prošlome videu sam vam govorio kako se kamera spaja na kućnu mrežu i kako se povezuje s vašim pametnim telefonom. Danas ću vam pokazati ostale funkcije kamere. Kamera je efikasna za prepoznavanje na nekih 15 metara, a maksimalni domet bio bi nekih 110 metara. Naravno, to je pod uvjetom da je dan i da je sunčano. A sada krenimo na funkcije kamere. Kada ste u aplikaciji, kliknite na tipku za postavke i prebacit će vas na sljedeći izbornik. U sljedećem izborniku, ako ste stavili memorijsku karticu u kameru, možete izabrati način pohrane. Kada uđete u meni za pohranu, prvo vidite podatke o kartici, koliko ima kapaciteta za video i za fotografije, te isto tako možete birati što će se desiti sa karticom kada se napuni. Možete birati opciju da stane sa snimanjem ili da jednostavno nastavi, ali s presnimavanjem postojeće memorije. Kada izađete i odete na opće postavke, imate sljedeće mogućnosti. Možete uključiti ili isključiti glasovne upute, ime uređaja, prebaciti sliku horizontalno ili vertikalno, promijeniti jezik kamere, postaviti brzinu kretanja, podesiti osjetljivost za dan i noć, te podesiti jačinu zvuka. Sljedeći meni je za postavke snimanja. Tu možete podesiti snimanje, vrijeme snimanja, snimanje zvuka i kvalitetu snimanja. Naravno, ako stavite što bolju kvalitetu, automatski zauzima i više memorije. Sljedeći meni je za pametni alarm. Ako uključite ovu opciju, možete birati detekciju ljudi, to jest detekciju pokreta, da li želite da kamera snima ili slika, dojavu alarma, da vam ne dolaze poruke ili obavijesti. Imate još mogućnosti dodatnih opcija kao što su detekcija ljudi i nova opcija za parametre. Zamka i upadanje u objekt ili oduzimanje objekta. Možete postaviti recimo na ulaz, kada netko prođe kroz liniju, kamera slika i javi alarm, ili izaberete područje ili objekt i ako netko uđe u taj prostor, kamera slika i javi alarm. Zatim još možete birati interval alarma, vrijeme za alarm i osjetljivost alarma. Možete postaviti i postavke za pohranu na oblak, ali ta se opcija dodatno plaća. Onda imate i napredne postavke za automatsko praćenje. Možete uključiti opciju da kamera prati osobu kada ju detektira, osjetljivost kretanja kamere i postavku za više detalja. Zatim, kada izađete iz svih postavki i dođete na zaslon gdje pratite uživo prostoriju ili područje, imate dodatne funkcije. Prvo ću prikazati opciju za automatsko praćenje. Kliknemo na nju, uključimo i postavimo opcije koje želimo i zatim ću pokazati kako djeluje. Vidite da kada je na visokoj osjetljivosti prepozna bilo kakve kretnje. Sljedeće ću vam prikazati opciju za noćno gledanje i alarm.
Kada otvorite postavke možete birati osjetljivost, trajanje osvjetljenja i pametni alarm. A unutar toga menija imate i meni za biranje načina snimanja po noći. Način sa svjetlom, infracrveno ili s duplim svjetlom. Prikazat ću vam primjer. Na opciji s duplim svjetlom snima na infracrveno, ali upali svoja infracrvena svjetla za bolje raspoznavanje. Kada izađete na vanjski meni imate ikonu za zvučnik. Ako kliknete na nju, možete čuti zvukove u prostoriji. A ako kliknete opet i pojavi se mali X ispred zvučnika, onda ste onemogućili zvuk. Pokraj zvučnika se nalazi ikona za mikrofon. Kada kliknete na nju, prikaže vam se mikrofon i ako kliknete na tu ikonu i držite ju, možete govoriti i vaš glas će se čuti iz kamere. Zatim imate ikonu u obliku strjelica. Kliknite na nju i otvore vam se nove opcije. Tu možete birati opcije za praćenje, opciju da kameru stavite automatski na jednu od pozicija koju pratite ili opcija za patroliranje. Prikazat ću vam primjere. Prvo trebate postaviti omiljene pozicije. Za opciju patroliranja možete koristiti najviše 3 područja. Izaberete ih i kliknite na opciju patroliranje. Područja možete i editirati, odnosno obrisati.
Vidite kako funkcionira i opcija automatskog vraćanja na željenu poziciju. Imate još i ikonicu za kameru i slikanje. Te opcije možete koristiti kada uživo gledate prijenos. Samo kliknite na željenu ikonicu i onda počinje snimati ili slika. I na kraju još možete izabrati kvalitetu slike. Mislim da sam pokrio sva područja kamere. Ako vam je video bio od pomoći, bacite jedan like, pretplatite se i kliknite zvono da ne propustite neki od sljedećih videa. Pozdrav do sljedećeg puta.